Pjesme u noći, 18. kolovoza. Prema tome, ljubljeni, jer ovo unaprijed znate, čuvajte se da i vi ne otpadnete od svoje postojanosti, zavedeni zabludom zločinaca. 2. Petrova 3, redak 17. Komentar. Svi koji traže da poučavaju druge božanskom planu, izloženi su posebnim iskušenjima. Tako da čast služenja gospodinu i njegovom narodu zahtjeva srazmjerno veću mjeru milosti Svetog Duha, isto tako kao i spoznaje. Sklonost spoznaje je, kako apostol ističe, da napuše, napravi taštim i umišljenim, i da postane iskušenjem od protivnika, da odvuče učenike za sobom, djela 20, redak 30. Tko bi god dakle želio biti učitelj drugih, glasnogovornik gospodinov, treba razvijati sve različite milosti Svetog Duha, uključujući krotkost, da one kombinirane, ljubav sa spoznajom, mogu izgrađivati sebe isto tako kao i one kojima služi. Znanje samo uzoholjuje, a ljubav izgrađuje. Ponovno čitamo tekst. Prema tome, ljubljeni, jer ovo unaprijed znate, čuvajte se da i vi ne otpadnete od svoje postojanosti, zavedeni zabludom zločinaca. 2. Petrova 3, redak 17. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 200. Snagu crpim Biblije.